Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svjetljepote.hr. Kliknite na portal svjetljepote.hr. Pravilno je hodanje najjednostavniji i najbolji način rekreacije. Ipak mnogi od nas u obavljanju svakodnevnih aktivnosti prohodaju dobar dio dana, da pri tome svome tijelu nanesu više štete nego koristi. To potvrđuje i podatak kako čak 80% svjetske populacije tijekom života u jednom trenutku ima bolove u leđima. Jedan od uzroka takve boli svakako je i neadekvatna obuća. U potrazi za odgovorom na pitanje kako takvu bol prevenirati, posjetili smo tvrtku Meviema, u čijoj su u ponudi različiti brendovi koji su sinonim za lako i ugodno hodanje. Mi smo prvi krenuli sa poznatom MBT obućom koju imamo u našem programu i sada, ali u posljednjih nekoliko mjeseci imamo Joya obuću, dakle to je njihova, kako bismo rekli, sestrinska firma, i isto tako imamo Stretch Walker firmu koja daje također jednu posebnu ugodu hoda. Jedan od najtraženijih proizvoda u ovoj trgovini je Joya obuća, idealna za sve koji već imaju ili žele prevenirati probleme s kralježnicom, koljenima i zglobovima. Svaki kupac ovdje se može i sam uvjeriti u mekoću i udobnost ove obuće, prvo malim testom, prelaskom preko podloge koja simulira osjećaj koji pruža Joya obuća, a nakon toga i testiranjem obuće na pokretnoj traci. Joya je poznata po izuzetnoj mekoći hoda. Ono što ju razlikuje od MBT-a, to je da u Joyi, ja bih rekla, jednostavno ne morate učiti hodati. Malo treba naučiti hodati u MBT cipelama, ali Joya sa svojim ulošcima približila se tom mekoćom, jednostavno svekolikom pučanstvu da budemo jednostavniji. Tvrtka Meviema uspješno posluje već 18 godina, pa je tako i broj njihovih zadovoljnih klijenata i kupaca popriličan. To i ne čudi jer je u ovoj trgovini ponuda proizvoda uistinu raznovrsna. Uz najpoznatija svjetska imena kada je u pitanju fiziološka obuća, jedan od najtraženijih brendova je poznati Gibo. To znači da u ovoj trgovini možete naći vrlo široku ponudu različitih ortoza i steznika, poput ovoga namijenjenog trudnicama. On je odličan podupirač za trbuh. Ne samo za trbuh, nego vi pozadi na leđima imate i podupirač za kralježnicu. Njegova još je specifičnost u tome da ga možete nositi duže vrijeme, jer obostrano i s lijeve i s desne strane imate mogućnost dobrog reguliranja, znači kako napreduje trbuh, tako isto vi možete sebi prilagođavati u svakom smjeru da bude vama i djetetu ugodno. A ugodno postoji tuširanje uz ovakvu neobičnu sandalu, jedinstven ali i vrlo jednostavan proizvod koji doista može olakšati svakodnevnu higijenu. Po tome je ono posebno što sa svojim pipcima na dnu, na donjištu, dobro zalijepi za dno tuš kabine ili kade. Uzima se jedan komad, a ne jedna veličina, jedan par, i kada stavite tekućeg sapuna i vode i zapravo jednom nogom dobro stojite, čvrsto stojite, a drugu nogu perete. Odlično je, ne morate se sagnuti, dobar peeling noge, masaža bolja, cirkulacija bolja i kažem, dobro oprane noge bez saginjanja. Želite li se počastiti najudobnijom obućom na svijetu, zaštititi svoje mišiće i zglobove prilikom vježbanja ili si jednostavno olakšati tuširanje, ovo je idealno mjesto za vas. Jer osim što u ovoj trgovini svatko uistinu može pronaći nešto za sebe, ljubazno i stručno osoblje pružit će vam odgovore na pitanja koja vas zanimaju, kako biste bili sigurni da ste napravili pravu stvar za vaše zdravlje.